Ti slušaš podcast Rad po mjeri čovjeka, podcast u kojem pokrećemo razgovor za bolji posao. Dobar dan, ja sam Luka Čuljak, a ti slušaš još jednu epizodu druge sezone podcasta Rad po mjeri čovjeka. Podcast je pokrenuo Savez samostalnih sindikata Hrvatske u suradnji sa zakladnom Friedrich Ebert. Svakom epizodom pokrećemo razgovor o radničkim i sindikalnim temama u želji da stvaramo prostor za razumijevanje važnosti sindikalnog udruživanja na radnom mjestu. Za ovu priliku u nastavku našeg podcasta Rad po mjeri čovjeka pripremili smo razgovor o sindikalnoj edukaciji i ulozi sindikalne edukacije u svakodnevnom radu. Spomenuti sindikalni rad zahtjeva mnoga različita znanja i vještine. Kako bismo mogli uspješno predstaviti naše članove te se uspješno zalagati za zajednička prava i interese, moramo poznavati radna i sindikalna prava, razumjeti kako se odvija kolektivno pregovaranje, te kako se organiziraju industrijske i sindikalne akcije. Osim tih specifično sindikalnih znanja i vještina, sindikalnim povjerenicima i ostalim aktivnim sindikalistima potrebne su i neke opće vještine, kao što su vještine komuniciranja, vođenja sastanaka i upravljanja organizacijom. Tako često čujemo o nekakvim sindikalnim seminarima i edukacijama. Možda ste na nekim edukacijama imali prilike i sami sudjelovati ili participirati. No, što se zapravo radi na sindikalnim edukacijama te čemu one služe, odgovorit ćemo u ovoj epizodi. Okupljali se sindikalisti tamo da bi se jadali jedni drugima o svojim problemima, te su se našli samo onako da bi naklapali u prazno. A zatim nakon toga, recimo, otišli na piće. Ili se eventualno na tim susretima gdje se održava sindikalna edukacija odvija nešto drugo, pa se tamo rade i vježbaju neke ozbiljne i za članove sindikata važne stvari. Sindikalna edukacija pripada temeljnim djelatnostima sindikata, čija je zadaća izabranim sindikalnim predstavnicima, povjerenicima, članovima povjereništava omogućiti stjecanje znanja i vještina potrebnih za kvalitetno obavljanje njihovih funkcija. Sindikalna edukacija pruža sindikalnim predstavnicima mogućnost osobnog razvoja i usavršavanja. Mnoga znanja i vještine stečene u edukaciji korisne su svakako i u drugim područjima radnog i privatnog života. No, sudjelovanje u sindikalnoj edukaciji i stalan rad na osobnom razvoju jednako je tako i zadaća svakog sindikalnog predstavnika, odnosno dio njegove odgovornosti prema članovima koji su ga na tu funkciju izabrali. U nastavku našeg podcasta poslušajte razgovor sa Nedjeljkom Junaković, koja je bila voditeljica brojnih edukacija, a siguran sam da ćete se sjetiti kao voditeljicu ovog podcasta kojeg upravo slušate. Nedjeljka Junaković je stručna suradnica za edukaciju i mlade i dolazi iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Poslušajte naš razgovor u nastavku. Sa nama je danas Nedjeljka Junaković, koju siguran sam vrlo dobro znate iz podcasta Rad po mjeri čovjeka. Iz prve sezone vratila je se da nas posjeti i da nas informira o sindikalnoj edukaciji. Nedjeljka je stručna suradnica za edukaciju i mlade u Savezu samostalnih sindikata Hrvatske i sa njom danas razgovaramo o sindikalnoj edukaciji. Nedjeljka, dobar dan. Dobar dan. Evo, malo drugačoj ulozi, ne voditeljice, nego gošće. Da, sad si onako pokrila i jednu i drugu stranu. Da se mi danas bacimo na našu glavnu temu podcasta i emisije. Dakle, Savez samostalnih sindikata je jedina sindikalna središnjica u Hrvatskoj koja ima konkretno razvijen i aktivan sustav sindikalnog obrazovanja.
Možeš li nam ukratko reći kako je uopće došlo do toga, pa ćemo onda u nastavku kako se i razvijalo? Uh-huh. Pa Savez samostalnih sindikata Hrvatske je dugi niz godina imao uvijek nekakav oblik sindikalnog obrazovanja, odnosno osposobljavanja sindikalnih povjerenika. To je nekoć bilo kroz jedan model škole za socijalni dijalog, međutim negdje 10 godina je ta škola, da tako kažem, zamrla i onda 2014. smo nakon tih 10 godina donijeli odluku, znači naši udruženi sindikati i savez, da ponovo oživimo, odnosno uspostavimo jedan konkretan veliki sustav sindikalnog osposobljavanja na razini saveza i naravno naših udruženih sindikata. Evo tako je od te 2015. Na ovamo smo razvijali sustav sindikalne edukacije koji smo ove godine taj put nazvali Eduka.ssh, imamo i našu web stranicu. Da, svakako posjetite stranicu, tamo ćete naći onako pregršt materijala i zapravo veoma bitnih i važnijih materijala za sindikalnu edukaciju. Nedjeljka, da li ste onda vi od početka uključeni u program temeljnog sindikalnog osposobljavanja i kakav je, kratko ste ga spomenuli, kakav bi uopće to bio program temeljno sindikalno osposobljavanje? Evo, ja bi se samo malo ipak jedan korak vratila na ovaj dio kad smo krenuli razvijati sustav. Mi smo te godine kroz sufinancirano sredstvima Europske unije dobili jedan projekt i razvijali taj sustav gdje smo u principu osmislili taj program, kurikulum za program temeljnog sindikalnog osposobljavanja. Educirali smo naše sindikalne stručnjake, znači pravnike, ekonomiste, povjerenike iz sindikata i drugo stručno osoblje, kao trenere, znači ne predavač, nego treneri u toj sindikalnoj edukaciji. Osmislili smo obuku za njih, pripremili smo te nastavne materijale za naše polaznike i evo to je trajalo negdje godinu dana i od tog vremena smo, znači, krenuli u samu provodbu, evo kao što si spomenuo, programa temeljnog sindikalnog osposobljavanja. Uh-huh. Taj program temeljnog sindikalnog osposobljavanja sadrži u principu 10 tečajeva koje mi smatramo da su temelj ili nešto što svaki novi, pogotovo novi sindikalni povjerenik treba proći. Uh-huh. Znači, radi se o temama kao što je uloga sindikalnog povjerenika, vođenje sindikalne podružnice, učlanjivanje, aktivizam, organiziranje prosvjeda, štrajkova, zaštita prava članova, kako prepoznati da se neko pravo krši, kako zaštititi članove, ili recimo neka bazična tema iz sindikalnog rada, a to je kolektivno pregovaranje, gdje, znači, naše povjerenike učimo, vježbamo kako se pripremiti za te kolektivne pregovore, kako postaviti zahtjeve, kako sjesti za stol u toj simulaciji sa poslodavcima i kako što bolje ispregovarati to. Uglavnom, u toj cijelom našem modelu i sustavu, znači, kombiniramo teoretski dio i kombiniramo praktični dio, znači simulacije, grupni rad, rad u paru i slično. Mm-hmm. Pa onda nekako ukratko, koliko je do sad radnika, odnosno nekako sindikalnih povjerenika prošlo kroz tu edukaciju? Pa znači, sam taj program temeljnog sindikalnog osposobljavanja, mi smo ga, znači, razvili 2015-2016 i kroz te prve 3 godine negdje smo održali 50-ak tečajeva i prošlo je više od 800 povjerenika, aktivista, sindikata, radničkih predstavnika i slično. I onda je došla ona naša referendumska inicijativa 67 je previše i onda godina pandemije, odnosno godine pandemije, tako da smo malo u tom periodu smo razvijali nove tečajeve, razvijali smo nekakve treninge za mlade žene i razvijali smo sustav online edukacije. Tako da evo, u tom prvom periodu je negdje 50-ak tečajeva i 800 polaznika, onda smo poslije malo modificirali i prilagodili se nekim novim okolnostima. Da, te nove okolnosti su vam zapravo doveli su vas do toga da zapravo iznađete način kako da nastavite raditi i online u ovom slučaju. Da, mislim, ono što je naše iskustvo bilo, znači da sam jednostavno kroz sam taj edukaciju živo, gdje smo još provodili te tečajeve koji su se održavali diljem Hrvatske, jednodnevni su bili, kombinirali, imali smo trenerski par, stručnjake iz različitih sindikata,
Vidjela sam koliko jedan sustav je bitan za sindikat, za sindikalne povjerenike, koliko im ono znači u njihovom sindikalnom radu i koliko taj susret i razmjena iskustva je važna za njih. Evo, to je nešto ono bitno i mi smo onda kad se dogodila ta pandemija i te nekakve nove okolnosti, sve te nekakve naše tečajeve smo prilagodili u neke kratke formate online edukacije i naravno proveli smo negdje 20 webinara i isto tako za 500-tinjak naših povjerenika i aktivista sindikata. E, to je svakako pohvalno, jer ja mislim sada je nekako i sindikalni rad se mora barem u neku ruku prebaciti na jedan dio sindikalnog organiziranja online. Tako da vjerujem da su ti alati koji ljudi dobiju dobri i praktični da se u sindikalnom radu mogu koristiti. Kad smo kod toga, kakve su reakcije sindikata, odnosno polaznika koji su prošli ovaj sustav koji ima savez i kakve rezultate je do sada dala sindikalna edukacija nekako? Reakcije, sad već imate par godina iskustva iza sebe i slično. Da, mislim, prvo kad smo krenuli sa takvim novim modelom sindikalne edukacije, do tad smo, ta škola za socijalni dijalog, često je to bilo onako frontalno sa stručnjacima sindikata, vanjskim stručnjacima, gdje je dosta to bio frontalni rad, nastava, onako više. Tako da kad smo mi uvodili ovaj novi tip rada, koji je više participativan, više uključivao samo znanje povjerenika i drugih sudionika u tom edukacijskom procesu, ono dosta su ljudi bili skeptični, međutim, jer to su naši povjerenici, naši aktivisti sindikata, oni dolaze iz različitih branši, znači od graditeljstva, metalske industrije, obrazovanja, zdravstva, tako je. Tako da su različiti profili povjerenika radnika koji možda 10-20 godina nisu bili na nekoj edukaciji iz takvog specifičnog, a da nije struka, jel, obrazovanja, tako da su oni ono na početku bili malo sa zadrškom, ali kad su vidjeli da oni u principu u toj učionici, da tako kažem, mogu aktivno sudjelovati, mogu podijeliti svoje iskustvo, mogu čuti iskustvo drugih kako su neki drugi sindikati, povjerenici u svojim podružnicama riješili neki problem. To je njima ono zainteresiralo ih je, dalo im je nekakvu dodatnu motivaciju za rad. Tako da ovo tvoje zadnje pitanje, koji su rezultati, ja bih rekla definitivno kao sam pratila od početaka dolazak tih sudionika, pa poslije njihov angažman u sindikatu, znači onda sam jednostavno vidjela ti ljudi koji su nam dolazili na edukaciju, poslije su bili puno angažirani recimo u inicijativi 67 je previše u nekakvim aktivnostima sindikata, kad god je nekakva akcija, nekakav prosvjed, nekakav medijski možda nastup, nekakva akcija možda ženske sekcije i slično, oni su se dosta odazivali na takve stvari. Siguran sam da je taj resurs obrazovanja u sindikatu i kroz sindikat i educiran sindikalni povjerenik je sigurno ogroman resurs za svaki i sindikat i podružnicu u kojoj djeluje. Što sindikalnom edukacijom zapravo želite prenijeti polaznicima? Koje su onako glavne poruke? Da, ovo je, mislim, jako dobro pitanje. Pa prvo i osnovno što želimo prenijeti našim polaznicima je to da ako naši povjerenici, sindikalni povjerenici žele zastupati, boriti se za bolja prava radnika, njihovim radnim mjestima, da oni sami moraju biti educirani i informirani. To je ono prvo osnovno, zato što potičemo upravo, jer smatramo da sama edukacija i osnažuje i motivira. Svakako. I angažira, jeli. Ono što je isto bitno, da među našim sindikalistima postoji veliko znanje s terena koje se godinama nekako ostaje tamo negdje u sindikalnim podružnicama, gdje povjerenici jednostavno odlaze na neka druga radna mjesta ili mijenjaju funkciju ili odlaze u mirovinu i to znanje se ne prenosi dalje. Mi nastojimo u principu potaknuti našoj edukaciji koliko je taj transfer znanja bitan i koliko je bitno da oni pitaju za informaciju svojih bivših kolega, drugih kolega, pa čak i na samim tečajima drugih kolega iz drugih podružnica i sindikata, da podijele svoje iskustvo, da traže to znanje i od drugih kolega, a isto tako da onda kad nakon tih edukacija da dijele to znanje i prema svojim kolegama, članovima sindikata u podružnicama odakle oni dolaze. Svakako.
I ono što je možda najbitnije, što mi to želimo prenijeti, želimo ih potaknuti da osvijeste svoje male i velike uspjehe u sindikalnom radu, jer nam se često događa da kad postavimo to pitanje na tečaju, na nekoj edukaciji, kao što ste postigli i slično, zadnje u posljednjih godinu dana ili dvije ili u vašem mandatu, onda naši povjerenici onako ne znaju što bi rekli. Mm-hmm. A onda uz nekakav dublji razgovor dođemo do toga da su, evo recimo, na primjeru pandemije, kad su poslodavci mahom htjeli ograničiti ili smanjiti neko materijalno pravo, oni su to naravno u tom prvom valu htjeli to do kraja godine, na godinu dana umanjiti nekakva prava radnika, a onda upravo taj povjerenik koji je u biti educiran, informiran i zna što može napraviti kroz svoju ulogu i svoju podružnicu, on bi nekakvim sporazumima spriječio to da ne ide to na godinu dana, nego na dva mjeseca, tri mjeseca dok je kriza trenutna, tako da radnici ne izgube to materijalno pravo na neki duži period. Bilo to da se radi o uskrsnici, božićnici, nekom bonusu, dodatku na plaću ili evo o takvim stvarima se radi. Tako da evo u takvim situacijama gdje mi onda u principu razgovorom s našim povjerenicima vidimo da su oni ipak imali neki uspjeh, mali ili veliki, i onda ih u principu kroz edukaciju osnažujemo i motiviramo da prepoznaju te uspjehe i da ih komuniciraju, što je najvažnije, prema svojim članovima. Da, i onda su zapravo spremni nekako i reagirati u situacijama u kojim, kada se desi. Ja mislim da je taj bazen edukativni koji posjeduje savez jedan odličan resurs, jer zapravo svi udruženi sindikati, a na kraju sindikalni povjerenici i članovi svakog od sindikata zapravo znaju gdje mogu posegnuti za informacijom ili za pomoći nekako, znaju kome se treba obratiti, bilo da se radi, ne znam, o izborima za radničko vijeće, o kolektivnom pregovaranju i slično. Mislim da je to ovo što si ti navodila, transfer znanja je nužan i bitan, ali u ovom slučaju postoji dakle eduka od saveza koja na jednom mjestu zapravo to znanje nekako okuplja i kategorizira i ono je uvijek tu. Ja mislim da je to ono jedan sjajan resurs koji savez posjeduje. Da, reci nam, Nedo, u ovim edukacijama tko može sudjelovati i kako se zapravo ljudi mogu prijaviti? Naš sustav naravno je namijenjen prvenstveno našim članovima sindikata, odnosno članovima naših udruženih sindikata, koji savez ima negdje 20 udruženih sindikata, jer je savez je krovna organizacija, tako da se samo članovi naših sindikata mogu prijaviti na sindikalnu edukaciju, izuzev nekih možda tečajeva, recimo za radničke predstavnike. Tako da, znači, na našu sindikalnu edukaciju se mogu prijaviti članovi sindikata udruženih u SSSH, naši sindikalni povjerenici, radnički predstavnici iz naših sindikata, aktivisti sindikata, znači članovi sindikata i evo. Da, dakle, u svakom slučaju provjerite i stranice saveza eduka@ssh, ako da, se ne varam. eduka.ssh.hr, tako da. A mi ćemo sigurno i u ovoj emisiji, ali postoje drugi materijali, dakle, preko kojih savez ukazuje na sustav educiranja koji postoji u savezu. Nedo, evo za kraj, možeš nam onako iz osobnog iskustva, pošto već par godina radiš na sindikalnoj edukaciji, kako je tebi sve ove godine bilo raditi? Koja su neka tvoja iskustva, razmišljanja, želje i slično? Dakle, kako se osjećaš i što si do sada iskusila i naučila? Pa evo, generalno ja sam došla upravo u savez raditi kroz taj projekt, kroz samo to uspostavljanje našeg sustava edukacije. Inače sam po struci pedagoške struke profesorica i bavila sam se i projektima i obrazovanjem odraslih u nekim udrugama i nekim drugim organizacijama. Tako da sam, kad sam došla u savez, u sindikat, smo uspostavljali taj sustav i prvi put sam negdje bila od početka uspostavljanja jednog sustava u ovom smislu obrazovanja, jel, odraslih. Osobno smatram da je obrazovanje vrlo bitno. Znači, mi kad imamo u kontekstu radničkih prava i zaštite prava članova i svojih osobnih prava na radnom mjestu, znači, mi danas u obrazovnom sustavu ta tema nam u potpunosti nedostaje i zato imamo danas na tržištu rada neinformirane mlade ljude koji tek susretanjem i izlaskom na tržište rada vide koliko se ta prava krše i slično. I ako malo više zagrebemo, onda vidimo koliko nam je u biti sindikat i organiziranje radnika bitno u zaštiti naših prava.
Gledajući u dugi niz godina naše članove sindikata, mlade koji dolaze, žene, sindikalne povjerenike koji su možda se odlučuju baviti tim poslom volonterski, 90% naših sindikalnih povjerenika su volonteri koji oni u nekom fazi svog rada u nekoj firmi kuže da se žele baviti, zaštititi sebe i druge svoje kolege i onda se krenu baviti sindikalnim radom. Upravo ova edukacija im na jednom mjestu i naravno susreti sa drugim kolegama iz drugih branši, drugih sektora, pomaže da međusobno razmijene iskustvo, da postave pitanje, to je nekakva zatvorena grupa ljudi, a opet otvorena za međusobnu komunikaciju. Oni se vrlo brzo, naravno kroz taj participativni rad upoznaju, zabave, da tako kažem, podijele, razmijene brojeve, sutra se, kao što se u nekom trenutku jave nama, direktno nama u eduku ili u svoj sindikat da bi ono, se informirali o nekim dodatnim informacijama vezano ili za prava članova, za kolektivno pregovaranje, neki materijal koji im nedostaje kako bi se bolje ono izborili. Jel? U nastavku poslušajte izjavu koju smo dobili od naših radnika i sindikalnih povjerenika. Za ovu priliku izjavu nam je dala Irena Augustinović, koja dolazi iz Samostalnog sindikata energetike, kemije i nemetala Hrvatske. Irena je sindikalna povjerenica i radnica u Plivi. Zovem se Irena Augustinović, radim u Plivi u kontroli kvalitete. Sindikalna povjerenica sam 10 godina. Sindikalna edukacija mi je pomogla da brže i bolje dam informacije članstvu u vezi sa njihovim problemima i pravima. Sindikalna edukacija me je naučila kroz vježbe, boljoj komunikaciji sa članovima, drugom načinu razmišljanja i sve probleme koje imam lakše rješavati sa drugim ljudima. Puno puta sam se našla u situacijama da su vježbe sa edukacijama pokazale najbolji način kako objasniti teme sindikata, kolektivnog pregovaranja, stavke u obračunu plaće i mnoge druge teme. U nastavku poslušajte izjavu koju smo dobili od Stjepana Topolnjaka. Stjepan dolazi iz Samostalnog sindikata zdravstva Hrvatske. Stjepan je radnik i sindikalni povjerenik u Županijskoj bolnici Čakovec. Dobar dan, moje ime je Stjepan i radim na odjelu objedinjenog hitnog bolničkog prijema u Županijskoj bolnici Čakovec. I član sam Samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi Hrvatske 19 godina. Zadnjih 7 godina kao sindikalni povjerenik. Kad sam postao sindikalni povjerenik, te godine sam počeo pohađati tečajeve eduke. Kroz eduku sam stekao mnogo iskustva i vještine, nadogradio sam postojeća znanja iz sindikalnog rada, upoznao kolege iz drugih sindikata. Sam pristup eduke u smislu učenja je suvremen, drugačiji, gdje svako od sudionika interaktivno sudjeluje u radu. Ja osobno sam prošao svih 10 osnovnih tečajeva iz eduke i mogu reći da mi je to kao sindikalnom povjereniku puno pomoglo u daljnjem sindikalnom radu u mojoj ustanovi, a samim time i našim članovima u smislu bolje informiranosti, koja su to njihova radnička prava i obaveze, te kako se mogu zaštititi u konačnici i kome se obratiti kada se neko od tih prava krše. S obzirom da poslodavci u raznim ustanovama misle da radnici ne znaju koja su njihova prava i da nisu dovoljno informirani uz zakon o radu i kolektivne ugovore. Mišljenja sam da samo znanje i dovoljna informiranost i pristup valjanim informacijama nam može pomoći da se naša radnička prava ne krše i da ne živimo više u ne znam kojim vremenima i da konačno svjestimo poslodavce i nadređene da oni bez nas ne mogu isto kao što oni mi bez njih i da je svaki radnik kao pojedinac itekako bitan. Mišljenja sam da svako tko je sindikalni povjerenik ili to tek postaje bi trebao proći tečajeve eduke jer vještine koje sam tamo stekao osobno, razmjena iskustava drugih povjerenika, to je nešto što svako treba imati kao nekakav početni temelj za sindikalni rad. U
Upravo smo iz prve ruke čuli čemu služi i zašto je važna sindikalna edukacija. Nedeljka Junaković, stručna suradnica za edukaciju i mlade iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, govorila je o važnosti prepoznavanja i usvajanja edukacije. Nakon što sindikalni povjerenici i povjerenice prođu kroz edukaciju, lakše prepoznaju, a potom i rješavaju probleme na radnom mjestu. Osnaženi i samostalni sindikalni povjerenici su temelj snažnog sindikalnog pokreta. Dok needuciran sindikalni povjerenik ne može postići rezultate u poboljšavanju uvjeta rada svojih članova koje bi mogao postići da možda ima razvijena sindikalna znanja i vještine. Također, needuciran sindikalni povjerenik nije ni u interesu poslodavcu, jer ne razumije kako voditi socijalni dijalog, pa može napraviti štetu tamo gdje je realno bilo i možda bilo moguće naći neko kompromisno rješenje. Pored Nediljke, naši današnji sugovornici bili su i Irena Augustinović i Stjepan Topoljnjak. A oni dolaze također iz pridruženih sindikata i to, kako su naveli, iz samostalnog sindikata energetike, kemije i nemetala Hrvatske, gdje je Irena sindikalna povjerenica, a Stjepan dolazi iz samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi Hrvatske. Za ovu priliku pozivam vas još jednom da pristupite sindikalnoj edukaciji. Sami svakako možemo napredovati i rasti. No naša snaga leži organizacijom na radnom mjestu i zbog toga je sindikat potreba svakog od nas koji živi od svog rada. Edukacijom je lakše prepoznati probleme na radnom mjestu kako bi ih kroz zajedničko djelovanje na kraju i riješili. Savez samostalnih sindikata Hrvatske je jedina sindikalna središnjica u Hrvatskoj koja ima razvijen sustav sindikalne edukacije, u kojoj se dodatno možete informirati na stranicama www.educa.ssh.hr. Također možete potražiti na internetu skraćenicu EDUCA-MONKEY-SSSH. To je program koji sadržava, između ostalog, i program temeljnog sindikalnog obrazovanja. Kako smo spomenuli u našem razgovoru, program temeljnog sindikalnog obrazovanja sastoji se od 10 tečajeva kojeg je prošao i naš sugovornik Stjepan. Program je tu koji obrađuje najvažnije teme potrebne za rad sindikalnih povjerenika, članova sindikalnih povjereništava i sindikalnih aktivista. Eduka također sadržava i druge tečajeve i to su tečajevi za radničke predstavnike, zatim specijalizirane i napredne tečajeve te treninge za aktiviste. Svakako posjetite stranice Eduke. Posjetite i našu Facebook stranicu Rad po mjeri čovjeka, gdje objavljujemo različite informacije o našim aktivnostima te savjetovanjima o radničkim pravima koje organiziramo jednom mjesečno. Kao što već vjerojatno i znate, sve epizode podcasta koje smo proizveli do sada možete poslušati na različitim digitalnim platformama, Spotify-u, Deezer-u, Google Podcast-u i drugima, ali nas možete čuti i na Radio Studentu jednom mjesečno i to nedjeljom u 13 sati. Čujemo se za par tjedana u sljedećoj epizodi podcasta Rad po mjeri čovjeka. Do tada, do slušanja. Slušaš podcast Rad po mjeri čovjeka, podcast u kojem pokrećemo razgovor za bolji posao.